Dobar dan, ja se zovem Juri ili Senko, ja sam iz Ukrajine i sad ću vama pročitati jednu pjesmicu koja se zove Car Amok i to je u stvari jedna pjesmica zagonetka. Car Amok. Užasan car Amok iznad svijeta leti, on sve živo mrzi, svem se živom sveti. Među zlikovcima to je zlotvor prvi, jedina mu želja napiti se krvi. Zuji iznad glave, dugim nosom bode, vrelu krvcu pije, sve umjesto vode. Prokleti car Amok svima život kvari. Hajde, dosjeti se, tko je to u stvari? Ne znam, vjerujem da ste se dosjetili, a tko još nije siguran, ja ću mu pomoći. Evo, pročitajte naziv te pjesme, Car Amok, samo pročitajte ga naopako i dobit ćete odgovor.